Dobrodošli u projekt Art School. Ova vježba pripovjedanja zove se Priče iz oblaka riječi. Ova aktivnost potiče kreativnost u dizajniranju priče, razvija timski rad i vještine koncentracije. Najvažnije, pruža siguran prostor u kojem se polaznici osjećaju slobodni predstaviti svoje priče drugima. Nakon što odradite ovu vježbu i napravite refleksiju na svoju izvedbu, razumjet ćete kakav utjecaj ponovnog prepričavanja priče ima na stjecanje samopouzdanja prilikom javnog govora, ali i razvoj komunikacijskih vještina. Ova vježba sastoji se od 4 glavna koraka. U prvom koraku, nastavnik grupira polaznike u timove od 2 ili 3 člana i dijeli im jedan oblak riječi, odnosno word cloud. Svaki sudionik treba pogledati oblak riječi i odabrati 3 riječi koje mu se najviše sviđaju. U drugom koraku, timovi dizajniraju priču koja uključuje sve riječi koje imaju, odabiru žanr i razvijaju radnju njihove priče. U trećem koraku, polaznici brzo dijele svoje priče tako što sjede u 2 koncentrična kruga, okrenuti jedni prema drugima i potom si međusobno prepričavaju svoje priče. Svaki put kada nastavnik pokrene ili promijeni pozadinsku glazbu, oni koji sjede u unutarnjem krugu mijenjaju mjesta u smjeru kazaljke na satu i prepričavaju svoje priče svakom novom partneru sve dok ne dovrše krug. U četvrtom koraku polaznici daju povratne informacije i vrše refleksiju na svoje iskustvo i izvedbu. U mogućoj varijaciji ove vježbe, polaznici mogu koristiti svoj oblak riječi kako bi stvorili pismo, opis slike ili čak govor. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.